U stvari, i sad kad se pogleda taj zapisnik, što sam sastavio s jednim, sa majkom, pa onda sa župnikom, može se vidjeti da mi je on dao puno više informacija o njegovoj komunikaciji s obitelji, s kćerkom, pa i nekih detalja koji bi potencijalno mogli biti kompromitirajući za njega. Ali on je sve to o meni ispričao da bi mi dočarao zašto je on uopće sa tom djevojčicom razgovarao. Majka nije morala prijaviti slučaj svoje kćeri Državnom odvjetništvu, ali je trebala prijaviti slučaj druge djevojčice, a njezina pratiteljica trebala je prijaviti oba slučaja. Smatrao sam da je to njima jasno i da, budući da su govorile da one ne žele imati posla s Državnim odvjetništvom, smatrao sam da će to doći i reći meni. Tako sam 17. prosinca 2017. približavao se Božić, htio sam to riješiti prije Božića, u suradnji s generalnim vikarom, kojega sam već ranije izvijestio o slučaju, slučaj prijavio Državnom odvjetništvu. Mjesec i pol dana nakon toga, 29. siječnja 2018. primio sam dopis od policije da im dadem još neke dodatne informacije. Uz tražene informacije sam u svom dopisu policiji napisao: ukoliko vi budete svojom istragom došli do elemenata koji upućuju, citiram to, dakle, ukoliko vi budete svojom istragom došli do elemenata koji upućuju na mogući zločin, Državno odvjetništvo će me i službeno obavijestiti o eventualnom podizanju optužnice, te ću u tom slučaju župnika povući sa službe do pravomoćne presude, koja će istodobno sugerirati i daljnje postupke biskupa u odnosu prema njemu. Iako je od podizanja optužnice do pravomoćne presude dug proces, iako samo podizanje optužnice još ne znači niti da je okrivljeni kriv, niti da je nevin, ja sam nakon podizanja optužnice u ožujku 2020. župnika umirovio, a on je 14 mjeseci nakon toga u svibnju 2021. umro bez, koliko je meni poznato, i jednog saslušanja, a svakako bez ikakve presude. Nije moje biskupovo da ja već prije podizanja optužnice i već prije sudskoga procesa donosim presudu ili da nekoga proglašavam krivim. Biskup svakako treba bdjeti nakon primljene prijave. Treba bdjeti nad onim što se događa i spriječiti novo zlo. No nije dužan u ovom slučaju svećenika udaljiti iz službe čim dobije prijavu. To će kao mjeru predostrožnosti odrediti nakon podizanja optužnice. A optužnice Državnog odvjetništva nije bilo. To je, dakle, nekoga se smatra inače da je nevin dok mu se neko dokaže krivnja. Ovdje je crkva prilično stroga, pa onda ona kaže da je mudrije, ako je već podignuta optužnica, to znači da ima nekakvih elemenata radi kojih je podignuta optužnica, elemenata moguće krivnje, to sve skupa treba na sudskom procesu dokazati, ali da je bolje da se u tom trenutku taj svećenik ukloni iz te sredine. To obično onda stvari procure već u javnost i onda je nezgodno i njemu, a nije dobro niti za eventualne potencijalne žrtve